Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Tko će sve u utrku za predsjednika ili predsjednicu Republike? Predsjednik Matice Hrvatske Miro Gavran, u kojem se nagađa da bi mogao biti nestranački kandidat HDZ-a, danas poručuje. Što da vam kažem? Ako se zasjeti Matice i pisanja, razmislit ću. Ostanite s nama, u Dnevniku donosimo i ovo. Vukovarsko-srijemska županija proglasila elementarnu nepogodu za općinu Bošnjake i za Županju. Šteta više milijunska, službe su na terenu radile cijelu noć. Zbog naguravanja na ulasku u noćni klub u Splitu sinoć pukla staklena stijena. Ozlijedila 24 strana turista, dvoje hospitalizirano. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obrušio se na optužbe da je tvorac ideje o crnogorskoj spornoj rezoluciji. Poručuje kako ne misli da je rezolucija o Jasenovcu loša. Strašne snimke iz zraka. Uragan Beryl razorio Karipski otok. 90% stanovništva ostalo bez kuća. Vijest o otkrivanju spomen ploče, jednom zakonu, i to zakonu o hrvatskom jeziku, sama po sebi je zanimljiva i možda neobična, ali sigurno ne bi bila najvažnija u danu, da je nije zasjenilo ono što se dogodilo na samom događaju. Otkrivanju spomen ploče prisustvovali su Andrej Plenković i njegovi ministri, a predsjednik Matice Hrvatske, inače poznati hrvatski književnik Miro Gavran, zatekao je sve izjavom kako će razmisliti o tome da postane kandidat HDZ-a na predstojećim predsjedničkim izborima. S lijeve Plenkovićeve strane koalicijski partner, a je li s desne mogući predsjednički kandidat HDZ-a. On je sjajan predsjednik Matice Hrvatske i drago mi je da nam je predložio donošenje zakona o hrvatskom jeziku. Ali je li HDZ njemu kao nestranačkom čovjeku, ali onom s bogatom biografijom i ugledom, predložio da postane njihov kandidat na predsjedničkim izborima? Od odgovora na pitanje glavni akter priče nije bježao. Neću reći da mi predlažu, ali mnogi ljudi mi to sugeriraju, prijatelji, kako su novine izletile s tim spekulacijama, da zvone telefoni i tako dalje. Jako puno, naravno, prijedloga dolazi i za tako nešto, jer ljudi osjećaju da ono što sam ja radio u Matici Hrvatskoj možda može biti zanimljivo i za Hrvatsku, ali ja se doista time nisam niti bavio, niti razgovarao. Prijedlozi su zanimljivi. Hoće li onda ipak razmisliti i o mogućnosti da Maticu Hrvatsku zamijeni uredom predsjednika? Nisam stigao razmišljati o tako nečem. Hoćete li razmisliti ili jeste otvorili? Što da vam kažem? Ako se zasjeti Matice i pisanja, razmislit ću. Kako se neslužbeno doznaje, HDZ mu daje da razmisli i odluči do kraja srpnja. Ja sam sigurna da ima jako puno kandidata u Hrvatskoj, puno osoba koji bi mogle tu funkciju obavljati puno bolje. Dobran, isto jedan od njih. Bolje nego sadašnji predsjednik koji je nažalost pokazao nepoštovanje te institucije predsjednika. A bi li Miro Gavran bio dobar kandidat? Ja o tome uopće ne ulazim, niti znam ima li gospodin Gavran, to ćete vi pitati njega, ima li on takvih ambicija. Teško mi je u ovom trenutku to komentirati, s obzirom da evo, nemam tu informaciju. Naravno da kao osoba gospodin Miro Gavran uživa visok stupanj ugleda i poštovanja u javnosti, ali kad dođe vrijeme, zato Hrvatska demokratska zajednica će istaknuti svog kandidata. Iako se Gavranovo ime već spominje proteklih dana, neki članovi oporbe bi njegovom kandidaturom bili iznenađeni, drugi baš i ne. Mislim da ljudi koji imaju određeni intelekt mogu procijeniti stanje na političkoj sceni i će procijeniti isplati li im se uopće u ovakve unaprijed izgubljene bitke ulaziti. Mislim da Miro Gavrana neće nasjesti na takav trik. Svatko ima pravo birati svog kandidata. HDZ očito podržava gospodina Gavrana u mnogim njegovim akcijama, pa i u ovoj današnjoj reprezentaciji nacionalnog kiča koji se mogao gledati u Matici Hrvatskoj. Tako da ne bi se sad jako iznenadila. Na otkrivanju spomen ploče uz premijera bilo je čak dvoje ministara. Sve to znakovito je Mariji Selak Raspudić. Da se okupio cjelokupni državni vrh da bi to podupro, pa na tom tragu, s obzirom na neke moguće najave, ne bi bilo iznenađujuće da je ovo prvi korak u toj kandidaturi.
Iako iz HDZ-a stalno šalju poruke kako su im prioritet sad unutarstranački izbori, sigurno je da je među glavnim temama sastanaka upravo ime koje će suprotstaviti Zoranu Milanoviću. Dok ne objave službeno, nastavit će se spekulirati je li to netko od provjerenih stranačkih imena ili misle da bi se sretniji izbor mogao naći izvan stranačkih krugova. Jelena Bokun, N1 Zagreb. A događaj na kojem je Miro Gavran danas kao predsjednik Matice Hrvatske bio domaćin je svečano otkrivanje spomen ploče u povodu donošenja zakona o hrvatskom jeziku. Pozvani su bili mnogi uglednici iz društvenog života, no ne i predstavnici političke oporbe. Većina jezikoslovaca smatra da je ovakav zakon o hrvatskom jeziku nepotreban, baš kao i spomen ploče. I tako je prvi put jedan zakon dobio svoj spomenik. Nije dobio spomenik, dobio je spomen ploču. Pa evo imate i deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog jezika, pa ima isto na ploču. I doista, u dvorištu Matice Hrvatske je i spomen ploča čuvenoj deklaraciji iz 67. Pa su čelnici Matice, kad je Sabor donio zakon o hrvatskom jeziku, dobili ideju. Pao je prijedlog da se postavi ploča i da ona bude u nekoj komunikaciji s ovom dugom pločom ovdje na 15 metara, koja govori o tom kontinuitetu i zauzimanju Matice Hrvatske za hrvatski jezik. No možda ipak trebalo pričekati sa spomen pločom, smatra lingvist i profesor na Filozofskom fakultetu, autor više knjiga o jeziku. Pa mislim da je jedno 50 godina preuranjeno to doneseno, trebalo bi vidjeti dakle, što će ovdje biti od toga zakona, hoće li biti ikakvih rezultata toga zakona. A u zakonu piše i da bi nazivi poduzeća ili javnih manifestacija trebali biti na hrvatskom jeziku. Ne drži se toga čak ni sama država. Zašto vaše ministarstvo i država ne provode ovaj zakon? Ne znam. Primjerice, u zakonu piše da se sve manifestacije moraju nazivati na hrvatskom jeziku. Imamo javnu ustanovu Pula Film Festival na engleskom. Pa ne znam, ako ste vi sada došli na takav način postavljati pitanje, dakle mi prvi put poslije 30 godina imamo zakon, kao što se zna, imenovat ćemo vijeće koje će donijeti hrvatsku jezičnu politiku. Zakon je loš, neprovediv i nepotreban, uzvraća Kapović. Hrvatski je službeni jezik u Hrvatskoj još od prije 91. Dakle, po ustavu od 1974. je hrvatski književni jezik i službeni jezik. Država se zove Hrvatska, dakle nije mi jasno zašto se 2024. donosi zakon i sad je to neka velika novost da se u Hrvatskoj o službenom jeziku donosi zakon nakon 30 godina postojanja istoimene države. Dakle, nije mi jasno čemu se tu čak ne simbolički radi. S njim se slaže i dio lijeve oporbe. I sam spomenik je bespotreban, kao što je i taj zakon također bio bespotreban. Hrvatski jezik preživio je Turke, Avare, Austrijance, Mađare, Mlečane, jednu Jugoslaviju, drugu Jugoslaviju, pa će preživiti HDZ. Šta da kažem? Pamtite li da je neki zakon dobio svoj spomen ploču, je li to ovaj posebno zaslužio? Pa rekao sam da je to cool, ne znam što trebam dodatno reći. Možete prevesti na hrvatski. Pa treba što više tih trivialnosti, bezidejnih i besmislenih poteza kako bi se ponovno gurale pod tepih sve korupcijske afere s jedne strane i sva nesposobnost upravljanja državom od strane Andreja Plenkovića i njemu poslušnih i odanih ljudi. Desnoj oporbi zasmetao je popis uzvanika na svečanosti otkrivanja spomen ploče. Mogu samo izraziti žaljenje da je ovaj današnja, ajmo reći, obilježavanje u Matici Hrvatskoj prošlo bez oporbe, i to bez oporbe koja je podržala zakon o hrvatskom jeziku, među njima je i MOST. Građani uglavnom podržavaju ideju da nazivi poduzeća i manifestacija budu na hrvatskom. Hrvatske, hrvatske. Ako smo engleske, onda ćemo biti u engleskom. U svakom slučaju da budu spravljena hrvatskog jezika, ali samostalno bi svaki trebao odlučiti kako ćeš me zvati firma, jel? Pa ja bi volila da je na hrvatskom, pošto baš ne znam neke strane jezike, a mislim da bi ipak bilo bolje na hrvatskom da bude. Promjena mislim da bi koštala za početak puno. Mislim da sad ide se mijenjati kompletni registri firmi ili tako nešto, ne znam, ili neko razmišlja o tome. Normalno da bi, zato što mislim da je naš jezik gori no ikad posto zapravo. I mislim da pogotovo na televiziji i u javnom prostoru ljudi strašno pričaju taj jezik. I to zapravo više sliči na srpski sada nego na hrvatski, ako ću biti iskrena, po naglasku bar. Ali zato postoji nešto što ni jedan zakon ne može nametnuti. Ona nosi bradu, a ja
slušaš? Trenutno pjesmu od Milice Pavlović. Ilija Jandrić, N1 Zagreb. Predsjednik Republike Hrvatske Zoran Milanović potpisao je danas rješenje o imenovanju vršitelja dužnosti ravnatelja Sigurnosno-obavještajne agencije, kojim se Danijel Markić imenuje vršiteljem dužnosti ravnatelja agencije u razdoblju od 6. srpnja do 31. kolovoza 2024. Isto tako, predsjednik Milanović potpisao je prijedlog kandidata za zamjenika ravnatelja Sigurnosno-obavještajne agencije, kojim se utvrđuje da je Hrvoje Omrčanin kandidat za zamjenika ravnatelja Sigurnosno-obavještajne agencije. Svih 2800 stanovnika Bošnjaka zbraja štete nakon preksinoćnjeg nevremena, jer u selu nema kuće koja nije teško stradala. Šteta na krovovima kuća od 80 do 100%, na usjevima totalna šteta, ogromni problemi s gospodarskim objektima. Županija Vukovarsko-srijemska je proglasila elementarnu nepogodu. Stanovništvo se može javiti za donirani materijal za sanaciju kuća, a iz općine obećavaju da će najkasnije sutra sva kućanstva ponovno biti priključena na struju. Nataša Vidaković i Vjekoslav Pavelka provjerili su situaciju na teren. 5 hektara rajčice, sve uništeno. Led koji je polomio ovaj moderni staklenik u Bošnjacima, zaledio je sve planove obitelji Bilić i čak 50 njihovih radnika. Godišnje proizvedemo oko 3000 tona, a mi smo sada otprilike na možda 40% proizvodnje, tako da sve ovo ostalo je, nažalost, završeno gotovo za ovu godinu. Za svaka nepogoda koja se približava, sve je kompjuterski, sve elektronika navođeno, tako da prozori su se zatvorili, sve je bilo, mi smo znali za to, pratili smo cijeli dan i znali smo za to, tako da ono što smo mi mogli, mi smo učinili, ja, bolje od toga ne. Protiv podivljale prirode i tuče veličine teniske loptice pada i najbolja tehnologija. 4-5 mjeseci minimalno trajat će obnova ovog staklenika i vraćanje proizvodnje. Šteta na objektima procjenjujemo na nekih blizu 2 milijuna eura, plus još opreme koja nam je stradala, elektronike, ambalaže i raznih stvari, 200-300 tisuća eura. Prioritet su sada obiteljske kuće. Nema niti jedne u Bošnjacima koja nije teško oštećena. Kuću smo uspjeli gore, a ostale zgrade dalje ćemo vidjeti kako budemo mogli. Kolika je šteta na vašoj kući? Ogromna. Samo prednji dio kuće ostao čitav, ovo je sve iza polupano, sve je prokislo unutra, tako da šteta je velika. Gdje spavate onda? Pa nalazimo se u jednoj sobi, smo svi zajedno i tako. A vi ste došli u ispomoć? Stvari bi izgledale i gore da nije prijatelja i rodbine, dobrih ljudi koji stižu odasvuda. Gospodine Stjepane, evo, došli ste malo u ispomoć susjedima. Sestrišnji je došao. Mm-hmm. Došao u ispomoć štitara se. Ne, nismo niš dobili. To ste kupili? Ne, ovo je stari, skidamo, što je nije polomit, slažemo, pa ćemo metati drugo, sve kompletno novo. Metićemo. Biće dosta materijala? Biće. Naručili smo lim, pa ćemo staviti gore lim sad, umjesto crijepa. Mještanima sada najviše treba folije i crijepa da poprave krovove i zaštite kuće od daljnjeg stradanja. Što se tiče materijala, mislim da šleperi stižu tu i na 5 sabirnih mjesta u selu stiže crijep sa svih strana iz Hrvatske, tako da mislim da s tim problema nećemo imati. Znači, materijala će biti dovoljno. Pa znači, kad građevinski inženjeri popišu štetu, ja im izdajem potvrdu, oni idu po crijep, ništa ne plaćaju. Ništa ne plaćaju. Oni koji su slučajno platili da im se žurilo, oni će priložiti račun i dobit će naknadu za utrošena sredstva koja su utrošili u sanaciji. Država će pomoći, ali prvo se mora popisati šteta. Elementarna nepogoda je proglašena u Bošnjacima i Županji. Kreće rok za prijavu štete. U roku od 8 dana, znači od današnjeg dana, se kreće sa rokovima u kojima oštećenici prijavljuju svoje štete, bilo na pokretnini, odnosno nepokretnini, poljoprivrednim, gospodarskim objektima, građevinama u jedinici lokalne samouprave u kojem se dogodila prirodna nepogoda. Poslije tih 8 dana gradska, odnosno općinska povjerenstva potvrđuju prvu procjenu šteta u registar šteta, a nakon toga slijedi daljnja procedura koja se tiče uključivanja županijskog povjerenstva u konačnici i državnog povjerenstva ispred Ministarstva financija. Država kaže da će pomoći. Pa rekla je općina, a de?
kada, kad ću dočekati, ja ne mogu tude, a moram... 83-godišnja Dragica živi kod kćeri u Njemačkoj. Krenula je put Bošnjaka čim joj je susjeda javila da je i njena kuća stradala. I sve je polupana. Pa sam išla jutro su u općinu da nešto pomognu. Kaže, ako dok oni stignu, bili su jučer, tebe nije bilo, sad šta će biti, ne znam te reći ništa. Ogromna šteta i na mjesnoj crkvi, otučen je krov crkve i župnog dvora. Ne možemo ništa učiniti u tom trenutku, nego eto samo moliti, pa smo baš onako iz petnih žila pjevali i rekli, Bože, smiluj se da nitko ne strada. Srećom, ljudskih žrtava nije bilo u ovom nevremenu, ali stradale su tri rode. One koje su preživjele oluju nad olujama, zajedno s ljudima danas popravljaju svoja gnjezda. Stanovnici Karibskog otočja sinoć su doživjeli kolaps svakodnevnog života. Uragan Barry poharao je jugoistočni dio Kariba. Maksimalna brzina vjetra iznosila je preko 240 km na sat, uvrštenje u kategoriju 5, a na otočju je posljedicom uragana život izgubilo 8 stanovnika. Procijenjena materijalna šteta je preko milijardu dolara. Preko 90% građana ostalo je bez svojih domova. Uragan Barry je jedinstveni slučaj oluje koja je u rekordnom roku prerasla iz kategorije 1 u kategoriju 5 u svega 10 sati. Iduća meta je Jamajka. Nacionalni centar za uragane obavještava kako se uragan trenutno nalazi oko 580 km jugoistočno od Kingstona, glavnog grada Jamajke. Procjenjuje se da će putem oslabiti do kategorije 4. To see this level of destruction, it is almost Armageddon-like. Almost total damage or destruction of all buildings, whether they be public buildings, homes, or other private facilities. Complete devastation and destruction of agriculture. Complete and total destruction of the natural environment. There is literally no vegetation left anywhere on the island of Karikou. The mangroves are totally destroyed. The boats and the marinas significantly damaged. There is almost complete destruction of the electrical grid system in Karikou. The entire communication system is completely destroyed. Sa 530 na 600 eura povećati osobni odbitak, podići prag za ulazak u sustav PDV-a na 50.000 eura, ali i osloboditi poreza povratnike. Sve su to ideje i prijedlozi ministra financija Marka Primorca, koji želi, kako kaže, porezno rasteretiti zaposlene u Hrvatskoj. I dok je sve još na razmatranju, građani kažu to nije ni približno dovoljno. Priča Eme Bašić. Ministrova najava o tome kako povećati plaće u Hrvatskoj izazvala je niz reakcija. Osobni odbitak je jedan od elemenata koji su još uvijek u nadležnosti središnje države i mi ćemo svakako predložiti povećanje osobnog odbitka. A morate ostati na konferenciji. Ja vjerujem da bi nekakva razina koja bi bila trenutno zadovoljavajuća bila 600 eura. Odnosno najmanje plaće rasle bi do 40 eura, prosječne 20-aka, dobro plaćeni građani dobili bi oko 10 eura. Građani su za svaki pomak naprijed, ali... To je sve ništa, s obzirom na njihove plaće u državi, to je nula. Znači mislite da s time u principu prosječni zaposlenik neće profitirati? Na 600. Jel on to zvuči? Da, mene. To je fantastično. Evo, zahvaljujemo premijeru. Ministar Primorac je to bio najavio. Mislim, spominjuje on tu i posebne odbitke, recimo za ljude koji imaju invalidski status ili djecu. Ali kako vam zvuči ta svota koja bi onda ostala u toj bruto verziji? To je otprilike 20 eura. Možete sladoled kupiti, kiflicu. I sa, ok je. Ja sam u brojkama spora i loša. Pa mi to vam je 20 eura iz prva. Pa to zvuči onako kao da nema povećanja nikakvoga, s obzirom da idem s tržnice, evo, samo toliko. Dobro dođe svaki dinar, da ne kažem tak, ali nekak 20 eura, ne znam, ne želim biti nezahvalna, ali nije nešto.
Nije, mene nije, ne. Mene ne zvuči nešto. U stvari, prvo treba doživjeti pa bom onda komentirali. U sklopu poreznog rasterećenja obrtima bi ministar povećao i granicu ulaska u porezni sustav na 70.000 eura. Oporba kaže, ideje pozdravljamo, no može to i bolje. Ne djeluje baš kao neka originalna ideja. U svakom slučaju, mislim, mi je možemo pozdraviti. Ona naravno znači do neke mjere novo porezno rasterećenje za građane. Jer ako je vaša plaća 6.000 eura, kad se iz toga izdvoji 20% doprinosa za mirovinsko osiguranje, kad se odbije osobni odbitak 560 ili sad će biti 600 eura, ono što ostane podliježe isključivo niže stopi. To je duboko nepravedno. Troškovi su jako porasli, inflacija je velika, ja mislim da se našim paušalnim obrtima treba omogućiti povećanje tog praga za ulazak u sustav PDV-a, jer naši paušalni obrti, naši mikropoduzetnici moraju biti kičma hrvatskog gospodarstva. Savjetnik premijera za ekonomiju pojašnjava najavu ministra. Sigurno takav iskorak koji sigurno ide na boljitak onih poduzetnika koji će ući u sustav PDV-a. Evo, pustite da još to ispoliramo. No i skupa kažu, treba raditi na tome da se stvori što više bolje plaćenih radnih mjesta. Dobra vijest za dio zaposlenih. Ono što se ovim najavama zapravo opet cilja se porezno rasterećenje građana koji imaju relativno niske plaće. Stimuliranjem zapošljavanja ljudi na višim plaćama ujedno stvaramo i bolji produktivni kapacitet ekonomije. Dakle, bolje plaćena radna mjesta na osnovu kojih Hrvatska može računati da će ti zaposlenici proizvoditi, odnosno stvarati veću dodanu vrijednost. Na konačnu verziju porezne slagalice ovog ministra još ćemo pričekati, no jedno je sigurno, a to je da stručnjaci već godinama upozoravaju da porez na rad treba rasteretiti. Ema Bašić, N1 Zagreb. Ured Europskog javnog tužitelja u Zagrebu donio odluku o proširenju istrage koja je otvorena protiv 4 okrivljenika jednog trgovačkog društva zbog subvencijske prijevare i pranja novca, i to zbog sumnje u još jednu subvencijsku prijevaru. Smatra se da je jedna od okrivljenih osoba u razdoblju od veljače 2015. do listopada 2023. bila u dogovoru s preostale 3 osobe s ciljem da prijevarom dođe do bespovratnih sredstava Europske unije za poljoprivredu. Obzirom da je posjed poljoprivrednog zemljišta bio jedan od glavnih kriterija prijave, postoji sumnja da je okrivljena osoba prijevarnim radnjama stekla zakup poljoprivrednog zemljišta velike površine u državnom vlasništvu. Istraga se nastavlja. U prva 2 tjedna natječaja za nove ustavne suce u Sabor je pristiglo 6 kandidatura. Mandat za 10 sudaca ističe u prosincu ove godine, a kandidatima je preostalo još 10 dana za prijavu. Za predstojeću veliku smjenu ustavnih sudaca veliki je interes na Zagrebačkom pravnom fakultetu. U pravničkim krugovima pak neslužbeno se može čuti kako o kandidaturi za Ustavni sud razmišlja i sudac i bivši predsjednik Vrhovnog suda Đuro Sessa, no za to nema službene potvrde. Slijede pregovori i usuglašavanje vladajućih i oporbe. Naime, do 15. srpnja traje javni poziv za suce Ustavnog suda. Do sada je pristiglo 6 prijava, 6 kandidata već imamo, koje smo i objavili na web stranici Hrvatskog sabora. Imamo i određene najave u javnosti, nekakve informacije sa Pravnog fakulteta u Zagrebu. Imena koja se spominju nema sad potrebe komentirati. Kada budu poznati svi kandidati koji su se javili na javni poziv, onda ćemo odrediti one koji su nam prihvatljivi i one koji su nam apsolutno neprihvatljivi, i to će biti početna pozicija. Za postići dvotrećinsku većinu treba malo više dogovora, malo više razgovora, pa ćemo onda biti spremni odgovoriti na te izazove. Mi ćemo se truditi da u sljedećem sazivu bude više onih prema kojima će ići pohvale nego onih prema kojima će ići kritike, barem naše. Ništa od tih naših prijedloga nije prihvaćeno i sada imamo situaciju da ponovno isti oni koji su izabrali ovaj sramotan sastav Ustavnog suda u kojem sjede ljudi koji su se čak i lažno predstavljali u Austriji, da opet isti ti biraju ustavne suce HDZ, SDP, sad još uz
možemo. Tako da vidjet ćemo što će biti tu, ali mi u toj farsi sigurno nećemo sudjelovati. Jasno da možda neće svi moći na kraju krajeva, jel, ovisno o broju koji se javi, dobiti to mjesto, ali vraćanje povjerenja u taj postupak i toga da imamo dobre kandidate, da se zaista vrhunski ljudi jave, je bitno. To je bitno i da se to vidi, a ne da zaista imate ono kandidate ko što je bilo prošli puta, koji po meni zaista ne zaslužuje biti na Ustavnom sudu. A u Domovinskom pokretu u tijeku sjednica predsjedništva, tamo je naš reporter Ivan Hrstić. Ivane, cijeli niz tema, evo i u Dnevniku razgovaramo, odnosno izvještavamo o tome o čemu se danas razgovara na predsjedništvu Domovinskog pokreta. Da, evo nas ovdje pred dvorima Domovinskog pokreta, nema ovdje nikakve raskoši, glavno da je blizu, na dohvatu ruke i da se mogu svi sastati. S nama je saborski zastupnik Stipo Mlinarić koji će nam reći što je zapravo ono čemu će se najviše vremena posvetiti na predsjedništvu Domovinskog pokreta. Najviše danas ćemo analizirati europarlamentarne izbore. Znači, to je jedna od točaka, prva točka dnevnog reda. Po županijama da vidimo gdje smo, kako prošli, u kojoj županiji. Znači, analiza europarlamentarnih izbora i normalno redovna sjednica predsjedništva koju imamo svakog mjeseca, tako i ova odmah na početku mjeseca redovna. I vjerojatno će se govoriti o državnim tajnicima. Državni tajnici još nisu imenovani u sva ministarstva i govorit ćemo o imenima sa pojedine resore gdje ćemo dati državne tajnike. Hoćete li imati dovoljno imena? Domovinski pokret je treća snaga u Republici Hrvatskoj, pokazao na parlamentarnim izborima i kad smo ušli u vlast pokazali na europarlamentarnim izborima da smo treća snaga u Hrvatskoj. Domovinski pokret... Da, u parlamentu, naravno, ovdje se traže stručni ljudi. Ponekle barem. Niste me samo pustili. 11.500 članova je Domovinskog pokreta. Od doktora znanosti do radnika. Vjerujte mi da imamo veći problem kako izabrati od ljudi, školovanih ljudi, dobrih ljudi koji će ostaviti traga u tom resoru, a ne da će biti statisti u tom resoru. Prema tome, vjerujte mi da imamo kadra itekako na izbor i da ćete vidjeti kad budu objavljena imena da su to ljudi sa imenom, prezimenom i sa svojim djelima koje imaju iza sebe i koje će pokazati u 4 godine vlasti u tom ministarstvu gdje dođu da će napraviti neke stvari. Mi novinari naravno pušemo i na hladno jer pamtimo neka druga iskustva, recimo sa Mostom koji su tako najavljivao da može pokriti sve, pa baš nije bilo baš tako kako je najavljeno. Pa Most i danas ima, koliko ja znam, 450 članova Mosta. Domovinski pokret, rekao sam vam, ima 11.500 članova Domovinskog pokreta, prema tome nije to ista baza, znači da možete tražiti među 450 ljudi ili 11.000 ljudi, tako da nemam mi problem s tim, budite sigurni. A jedan problem koji su oni imali tada je da su još uvijek bili naslijeđeni na njihovim mjestima neki od SDP-ovih kadrova, pa nisu mogli popuniti svoje, pa je došlo do lomova u odnosima prema HDZ-u. Vi srećom sad nemate taj problem da će neko biti ljut na vas ako ne postavite nekog svoga. Točno tako, ali mi imamo i to smo komunicirali i na pregovorima i to je bio jedan od uvjeta da uđemo u predizbornu koaliciju s HDZ-om, da SDSS mora biti van vlade. Što to podrazumijeva? Osim potpredsjednice vlade Anje Šiprage koja je već smijenjena, tako i njihovi državni tajnici, naprimjer Mile Horvat u ministarstvu i još ti njihovi kadrova koji su došli po političkoj liniji moraju otići isto političkom linijom i doći kadar Domovinskog pokreta i to je ta promjena koju smo govorili i na koju insistiramo i koju smo proveli i provodimo i dalje. Vi ćete se u svakom slučaju dogovarati sa svojim koalicijskim partnerima oko raznih mjesta, na što recimo sa mjestima u Ustavnom sudu. Hoćete li vi predlagati neka imena ili ćete se samo zadovoljiti da s obzirom na ime i na kvalifikacije podignete crveni ili zeleni karton? Da, crveni ili zeleni karton. U biti uvijek su, nama je u Domovinskom pokretu, htio sam reći ovo za državne tajnike pa ste postavili pitanje, nama može biti državni tajnik da nije član Domovinskog pokreta. Ako je blizak našim politikama i ako nije član nijedne stranke, mi nemamo problem da takvog čovjeka stavimo. Nisu bitni samo stranački ljudi. Bitni su ljudi sa svojim životopisom da su čestiti i pošteni. Tako i što se tiče ustavnih sudaca. Domovinski pokret će sigurno glasati za ljude koji imaju karijeru iza sebe, bez mrlje, bez ičega. Bez obzira ko predložio SDP ili HDZ? Bez obzira ko je predložio,
bio bez obzira ko predloži, koja stranka predloži, a danas ćemo na predsjedništvu vidjeti hoćemo li i mi ponuditi dva kandidata i da i mi stavimo u taj bubanj, kako bi se reklo. To ljudi iz vaših redova ili pod navodnicima, kako se to kaže, neovisni stručnjaci? Neovisni stručnjaci. Ova dvojica će biti neovisni stručnjaci. Rekao sam, nije nam prioritet da bude član Domovinskog pokreta. Ne znači ako neko član Domovinskog pokreta, SDP-a, HDZ-a, MOST-a, da je odmah kvalificiran i da je, ima najveću pamet da je popio ovoga svijeta. To ne znači, to smo vidjeli koliko puta smo to se uvjerili kod smjena od ministara pa do državnih tajnika i svega drugoga, da ne mora biti ako je stranački čovjek, da je dobar čovjek. Tako da se mi ne vodimo s time, mi stvarno i gledamo iza državne tajnike, nije prioritet da mora biti član Domovinskog pokreta. Ako je kadar koji može provesti politiku Domovinskog pokreta, taj će biti imenovan u ministarstvo bilo koje. Što se tiče predstavničkih izbora, mnogi ocjenjuju da je vrijeme zapravo za predstavljanje kandidata za kojeg se smatra da bi mogao imati šanse pobijediti Zorana Milanovića već iscurila u ovom trenutku. Zapravo ne znamo kad će biti predstavljen, hoće li HDZ predstaviti svoga pa ga vi podržati ili ćete predstaviti doista ponovno nekog svoga ili nekog ko nije član vaše stranke ali zadovoljava vaše kriterije. Točno tako, ali to će odlučiti stranačka tijela. Znači, predsjedništvo i domovinski odbor će odlučiti na sljedećoj sjednici hoćemo li ići sa svojim kandidatom ili ćemo podržati nekog neovisnog kandidata. Govorim neovisnog, ne stranačkog, će neka stranka kandidirati. Ako bude neovisni kandidat, ako bude nama prihvatljiv i po svjetonazoru i po svem ostalome, nikakav problem da ga Domovinski pokret podrži. Danas su novinari svi skočili na gospodina Gavrana, čelnika Matice, jer se o njemu govori kao o mogućem kandidatu. On je to za sada odbio, otklonio tu priču, ali opet je ostavio nekakvog prostora da se o tome priča. Jesu li ljudi takvog profila prihvatljivi Domovinskom pokretu? Evo sad reći u osobno svoje ime, ja Miru Gavrana poznajem. Jedan veliki intelektualac, čovjek koji je puno napravio svojim radom i evo, kad bi se takvi ljudi više uključivali u politiku, vjerujte mi da bi puno bila politika zdravija i puno bolja za hrvatsko društvo. Miru Gavrana poznam kao jednog stvarno profesionalca i jednog stvarno velikog intelektualca. I bio je u sabornici kad je bilo izglasavanje hrvatskog jezika, to je u prošlom sazivu, popričali smo i pozdravili se i ja mu želim svu sreću ako se čovjek prijavi, nek se prijavi, nek izađe na izbore, nek bude kandidat. Vi bi dali svoj glas njemu? Ne, to moraju odlučiti stranačka tijela i vidjeti hoćemo mi Domovinski pokret imati svog kandidata. Opet naglašavam, Domovinski pokret je treća snaga u Republici Hrvatskoj, pokazao u izborima koji su se odigrali u mjesec i po dana. Dvoji izbori, jako važni izbori, pokazali smo da smo treća snaga. Dobro ćemo odvagnuti, hoćemo li ići sa svojim kandidatom ili ćemo podržati neovisnog kandidata, ali taj znači ne smije biti član ni jedne stranke. Problematiziralo se zaslužio li zakon o hrvatskom jeziku ploču u Matici Hrvatskoj nasuprot onoj ploči o legendarnoj deklaraciji o hrvatskom jeziku. Što vi mislite o tome? Komentirati što su ljudi stavili ploču, neka su je stavili, meni ne smeta, u Matici Hrvatskoj to je njihovo, neko oni stave ploču, nemam ja nikakvi problem s takvim pločama. Imamo problem i kao Domovinski pokret sa pločama i sad sam baš u izradi zakona da se skinu sva ploča koja su neprimjerena u Republici Hrvatskoj, to mislim gdje se veliča velikočetnička agresija i velikosrpska agresija na Republiku Hrvatsku. Takih ploča ima jako puno po Hrvatskoj i po istočnoj Slavoniji i po Banovini i na Lici i Kordunu, to treba skloniti, zakonski ukloniti, a ova ploča u hrvatskom jeziku da je u Matici Hrvatskoj, čak šta više nek ostane za povijest. I za kraj kratko, ministar Primorac najavio je porezne olakšice za povratnike hrvatske iseljenike u Hrvatsku. Je li to posljedica nekog vašeg dogovora, jer znamo da je to bilo, da su takvi potezi bili među uvjetima Domovinskog pokreta? Točno tako, to stoji u programu, u predizbornom programu koji je svakome vidljiv, to stoji u predizbornom programu Domovinskog pokreta. Ali to nije jedina mjera i to ne smije ostati jedina mjera da se porezne olakšice. Tu se mora uključiti puno više ministarstava da bi uspjeli vratiti ljude, Hrvate, vratiti u Hrvatsku. Tu se treba uključiti i ministarstvo poljoprivrede, i ministarstvo gospodarstva, i ministarstvo financija, i županije, i gradovi, i općine, i napraviti jednu sveobuhvatnu mjeru koja će
vratiti ljude u Republiku Hrvatsku koji su nam ošli po Irskoj, po Njemačkoj, po ko zna gdje, po kojim državama, probati vratiti radnu snagu u Republiku Hrvatsku. Počinje jedan paket mjera. Hvala vam na razgovoru. Očito je dakle da se na predsjedništvu Domovinskog pokreta ima o čemu razgovarati, a to što mi novinari uporno tražimo nekakve napukljene u vladajućoj koaliciji, pa možda ne baš ove večeri. Ivane, hvala tebi i hvala tvom gostu. Prema posljednjim podacima, 24 osobe potražile su sinoć hitnu liječničku pomoć u Splitu nakon ozljeda uslijed puknuća staklene stijene na Trgu Gaje Balata. Svi ozlijeđeni su državljani iz Švedske i Njemačke, godišta od 2004. do 2008. Svi imaju ubodne i rezne rane. Dvoje pacijenata zadržano je na bolničkom liječenju zbog teških tjelesnih ozljeda, no izvan su životne opasnosti. Kako se navodi u policijskom izvješću, oko ponoći 15 minuta zaprimljena je prijava o padu stakla. Na mjesto događaja izašle su sve žurne službe. Policija obavila očevid. Prema do sad utvrđenim činjenicama došlo je do puknuća staklene stijene uslijed naguravanja većeg broja osoba prilikom ulaska u noćni klub. Noćni klub se zatvorio nakon incidenta, a osoblje je pomagalo unesrećenima. 15 minuta iza ponoći u Splitu na Trgu Gaje Bulata došlo je do pada stakla. U događaju su ozlijeđeno je, prema informacijama s kojima mi raspolažemo, ukupno 22 osobe. Dvije osobe su zadobile teže ozljede, a 20 osoba je zadobilo lakše ozljede i nakon liječničke obrade su pušteni iz bolnice. Mjesto događaja su policijski službenici odmah osigurali, obavljen je očevid. Ono što smo do sada utvrdili, to je da je došlo najvjerojatnije do puknuća staklene stjenke usred, dakle, naguravanja velikog broja osoba, obzirom da se ta staklena stjenka nalazi neposredno uz ulaz u noćni klub. Do ovog trenutka ovom događaju nismo utvrdili elemente kaznenog djela koje se progoni po službenoj dužnosti, odnosno prekršaja. Zaprimili smo 24 pacijenta, svi su strani državljani. Nakon kraće obrade njih je 22 pušteno na kućnu njegu, a dvoje smo zadržali na bolničkom liječenju. Pošto je jedno od to dvoje, svi su između 16 i 20 godina, pošto je jedno od dvoje zadržanih bilo maloljetnik, zadržano je na klinici za dječju kirurgiju, a druga osoba je zadržana na klinici za kirurgiju. Kod obe osobe se radilo o reznim i ubodnim ranama koje su kirurški zbrinuti, te su nakon toga pacijenti hospitalizirani i observirani dalje na bolničkom liječenju. Nije, niko od njih nije bio živ. Većinom se radilo o lakšim tjelesnim ozljedama. Kod slučaja ove dvoje koje su ostavljeni u bolnici se radi o teškim ozljedama, ali niko nije u životnoj opasnosti i oba pacijenta su stabilno i dobro se oporavljaju. Prije tri dana konačno je porinut prvi obalni ophodni brod iz serije koju je Hrvatska od Brodosplita naručila još prije 10 godina. Brodosplit je umeđu vremenu predao jedan prototip 2018. godine, a nakon cijelog niza raznih peripetija čini se da bi obalna straža krajem godine mogla dobiti i prvi iz serije. No čekaju se još tri. 70-ak radnika u splitskom škveru ubrzano radi. Prije tri dana spustili su u more obalni ophodni brod i sada je na redu opremanje izvana, ali i iznutra. Elektroenergetski sustav jedna je od stvari koje tek treba dovršiti. Ovo je mala strojarnica i uz veliku srce broda. Glavna ploča je gotova, praktički gotova. Sad ćemo čekati da spremimo tankove, da ukrcamo gorivo, idemo na paljenje generatora i terećenje. Razumite? Moramo isteriti generator, da imamo to sve u redu. Na najveću snagu, na 120%. Koliko vam još treba do tada? Pa jedno, cirka 10 dana. 15. 43 metra dugačak, 8 širok, obalni ophodni brod trebao bi biti potpuno gotov do kraja godine, kada bi ga 17 članova posade obalne straže trebalo početi koristiti. Opremljen naoružanjem i modernom tehnologijom, brzi je 28 čvorova. Mi smo spremni što se tiče posade samo za sebe. Mi imamo u ovoj fazi sada obuku u Puli, teoretski, i nakon te obuke gore posada dolazi ovdje na brod, nastavak obuke na brodu, to je znači praktično, s tim da smo mi prije toga već pripremili ključno
osoblje na Omišu, odnosno za ovaj brod posada je prošla obuku na Omišu i možemo reći da po prijemu broda čim to bude bit ćemo spremni za samostalnu uporabu. 2014. godine još je vlada Zorana Milanovića naručila od Brodosplita 5 obalnih ophodnih brodova, prototip i 4 iz serije. 2018. isporučen je prototip brod Omiš. 6 godina kasnije obalna straža samo što nije dobila prvi iz serije. A dobro će im doći jer ga koriste za razne zadatke. Praćenje ratnih i javnih brodova stranih zemalja, traganje i spašavanje, spješavanje krijumčarenja, između ostaloga i nadzor ribarstva, jedna od temeljnih zadaća koje sad provodimo, s obzirom da imamo ovlasti za puni nadzor ribarstva. Izgradnja prototipa i testiranja dugo su trajala. U međuvremenu je došlo do poremećaja na tržištu, a inicijalni ugovor mijenjao se više puta. Lani na proljeće izgledalo je kao da će cijeli projekt propasti, jer su se javno prepucavali bivši ministar Banožić i Brodosplit, a na kraju se u sve uključio i DORH i sud. Priča je odblokirana kada ju je preuzeo Ivan Anušić. A došao je do poremećaja na tržištu, ili do povećanja troškova i to znatnih. Ovlašteni sudski vještak je procijenio dakle, da su troškovi porasli 78%. Ministrom Anušićem dogovoreno je da će ovaj prvi brod biti isporučen do kraja godine po ranije dogovorenoj cijeni od 5,6 milijuna eura. Za uzvrat im je obećana nova runda pregovora za ostala tri broda, a svaki od ta tri u nekoj fazi izgradnje. Treći je 70%, ima ugrađene već pogonske strojeve. Četvrti je koji je van, on je dakle neki 50%, dakle završen u trupu, spojen je sa nadgrađima aluminijskim i peti je iza nas, polovica krmena, polovica je tu, pramčana je vani, dakle treba ga spojiti, dakle to je u biti robao, on je u najmanjoj fazi neki 30-60%. Dinamika dovršetka kao i cijena dogovarat će se krajem godine. Vanja Kranic, N1 Split. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je državni vrh Crne Gore da hrvatskim i zapadnim prijateljima objasne je li on idejni tvorac rezolucije o genocidu u logorima Jasenovac, Dachau, Mauthausen koji je Skupština Crne Gore nedavno usvojila. Vučić je rekao da niti jednom nije nazvao ni Minimatovića, ni Spajića, ni predsjednika Skupštine Crne Gore Andriju Mandića. Poručuje kako ne misli da je rezolucija o Jasenovcu loša. Vučić je rekao da mu strani dužnosnici kažu kako njima crnogorski lideri govore da je rezolucija o Jasenovcu usvojena zbog pritiska Beograda. Dodao je da Crnogorci ne smiju reći njegovo ime jer znaju da bi to bila očigledna laž. Kaže da se to uvijek događa kad god Srbija podigne glavu. Dakle, kad god bi Srbija ekonomski se podizala, kad god bi Srbija predstavljala politički faktor koji više nije potpuno beznačajan, i kada njeni političari više ne bi govorili samo izvinite zbog toga što ste nas ubijali, kao što su naši govorili do nedavno i za Jasenovac, i za Jadovno, i Prebilovce, i za sve drugo, uvijek bi se pravila koalicija u regionu, nekada sastavljena od jednih, nekada od drugih, ali bi neki uvijek bili stalno prisutni, poput pomenute Hrvatske. Oni su više napisali tekstova od početka godine o meni, u njihovim medijima, nego o svom predsjedniku i premijeru zajedno. To vam dovoljno govori ne samo o njihovoj opsednutosti, čini mi se da to govori i ponešto dobro o meni. Vidite, sad govore o rezoluciji o Jasenovcu. Pošto je za njih velike, jake sramota da nešto Crna Gora malena uradi, kako oni misle. Naravno, krivac mora da bude Vučić, ko će. Bjelorusija obilježila 80. godišnjicu oslobođenja Minska od okupacije nacističke Njemačke tijekom Drugog svjetskog rata. Postrojbe iz nekoliko bivših sovjetskih zemalja, uključujući Rusiju, kao i sustavi za lansiranje projektila koje mogu nositi nuklearno oružje i bespilotne letjelice, korištene u rusko-ukrajinskom sukobu, bili su dio vojne parade povodom Dana neovisnosti u glavnom bjeloruskom gradu. Bjeloruski predsjednik Lukašenko naglasio je da su vojnici spremni da spriječe bilo kakvu provokaciju na državnim granicama zemlje. Сегодня мы пройдём вместе, потому что вынесли из Великой Отечественной войны главный урок. Нацизм – это абсолютное зло. Преступлением нацистов нет и не может быть оправдания и прощения. Ни тогда, ни сейчас, ни в будущем. Мы говорим это тем, кто снова сеет вражду, бросая ее зерна на наши земли,
кто готов втянуть новую кровавую бойню свои народы. А сейчас у нас якобы не та демократия. Тогда роль учителя взяла на себя гитлеровская Германия. Сегодня нас пытается учить весь Евросоюз во главе с Соединенными Штатами. Ruski predsjednik Vladimir Putin i kineski Xi sastali su se na samitu Eurazijskog kluba za sigurnost i obranu koji Moskva i Peking vide kao instrument za suprotstavljanje utjecaju Sjedinjenih Država i njihovih saveznika. Kina i Rusija proglasile su partnerstvo bez ograničenja još u veljači 2022. kada je Putin posjetio Peking nekoliko dana prije nego što je poslao desetine tisuća vojnika u Ukrajinu. Od tada su Xi i Putin produbili svoje partnerstvo. Vjeruju da se era nakon hladnog rata u kojoj dominiraju Sjedinjene Američke Države ruši. Не раз с полным на то основанием констатировали, что российско-китайские отношения всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия переживают наилучший период в своей истории. Они выстраиваются на принципах равноправия, взаимной выгоды и уважения суверенитета друг друга. Наше сотрудничество не направлено против кого бы то ни было. Мы не создаем никаких блоков и союзов. Мы просто действуем в интересах наших народов. A u nastavku tjedna čeka nas sve više sunčanog vremena. Vraćaju li nam se vrućine? Je li na pomolu novi toplinski val? Odgovore ima meteorologinja Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Bura će u noći i ujutro pod Velebitom biti jaka, zato je na snazi upozorenje, kao što možete vidjeti, putem sustava MetoAlarm Državnog hidrometeorološkog zavoda, no što se tiče ostalih nekakvih upozorenja, nema ih, dakle nema opasnosti od novih oluja, bit će zapravo u nastavku tjedna sve više sunčanog i suhog vremena. Što se tiče nekakvih aktualnih prilika, i dalje ne možemo govoriti o potpunoj stabilizaciji vremena, pa tako i tijekom nadolazeće noći i sutrašnjeg dana lokalno može biti kiše, pljuskova, praćenje i grmljavine. Uglavnom će se te nestabilnosti držati sjevernog Jadrana, zapadne Hrvatske, unutrašnjosti, osobito uz granicu sa Slovenijom. I dalje će dominirati vjetar sjevernog smjera, dakle tijekom sutrašnjeg dana. Spomenula sam buru koja će osobito još tijekom noći i jutra biti jaka pod Velebitom. Što se temperatura tiče, vrijednosti će tijekom nadolazeće noći i jutra biti od 11 do 16 na kontinentu, na Jadranu uglavnom od 18 do 22, a sutra malo više temperature uglavnom od 24 do 29, eventualno u Gorskoj Hrvatskoj može to biti koji stupanj niže, no od petka kako ćemo imati sve više sunčanog i suhog vremena i temperature će onda u skladu s tim polako rasti, pa ćemo u danima vikenda ponovno imati temperature do 33-34, kako u dijelovima unutrašnjosti, tako i na moru. Vidimo da je i ovdje počevši od petka kreće jedan niz uglavnom sunčanih i suhih dana koji bi se, kako sada stvari stoje, nastavio i u novom tjednu. Čini se da bi upravo u onom novom, odnosno na dolazećem tjednu, na pomolu bio i drugi ovogodišnji toplinski val, barem tako u ovim trenucima sugeriraju prognostički materijali. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedan dnevnik N1 televizije, sve informacije, ali i zanimljive teme, razgovore potražite na našem portalu n1info.hr. Ja vam želim ugodan nastavak večeri, lijep pozdrav i doviđenja.